Poštovani gledatelji, dobro vam večer, počinje Dnevnik. Uoči sutrašnjeg sastanka Vijeća za obranu na kojem će sudjelovati predsjednik Zoran Milanović i predsjednik vlade Andrej Plenković, u Banskim dvorima održan je pripremni sastanak predsjednika vlade s kolegijem zapovjednika Hrvatske vojske. Nakon novih strožih mjera nacionalnog stožera, redovi za cijepljenje diljem Hrvatske pa i u Vinkovcima znatno veći nego inače. Održana je sjednica Gradskog vijeća grada Otoka. Vijećnici su između ostalog raspravljali o gradskim financijama, polugodišnjem izvješću gradonačelnika i realiziranim projektima. Povodom obilježavanja Martinja 11. studenog, kada se u dane koji prethode i nastavljaju kao i na samo Martinje, očekuje veća konzumacija alkoholnih pića od 5. do 15. studenog. Policijski službenici Policijske uprave Vukovarsko-srijemske provode pojačano postupanje u prometu usmjereno na sprečavanje i sankcioniranje prekršaja vožnje pod utjecajem alkohola. Uoči sutrašnjeg sastanka Vijeća za obranu na kojem će sudjelovati hrvatski predsjednik Zoran Milanović i predsjednik vlade Andrej Plenković, u Banskim dvorima održan je pripremni sastanak predsjednika vlade s kolegijem zapovjednika Hrvatske vojske. Osim predsjednika vlade Andreja Plenkovića i ministra obrane Marija Banožića, na sastanku su bili i načelnik glavnog stožera oružanih snaga Robert Hranj, njegov zamjenik Siniša Jurković, zapovjednici triju grana Hrvatske vojske te ravnatelj sigurnosno-obavještajne agencije. Sastanku su nazočili i predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković te ministri Davor Božinović, Tomo Medved i Gordan Grlić Radman. Sastanku su nazočile sve relevantne osobe, a tema sastanka je bilo materijalno stanje u vojsci, i izjavio je nakon sastanka ministar Banožić, dodajući da su to problemi koji se vuku dugi niz godina u Hrvatskoj vojsci, da nisu ranije riješeni jer nije bilo jasnog izvora financiranja, iako je želja da se riješe postojala. A kako će nakon svih uvreda izrečenih na relaciji Zoran Milanović i Mario Banožić, koje su kulminirale početkom prošlog tjedna u Vukovaru, izgledati sutrašnja sjednica Vijeća za nacionalnu sigurnost? Gostujući u jučerašnjem Dnevniku Vinkovačke televizije, ministar obrane istaknuo je da očekuje da se na sjednici Vijeća pokažu svi propusti na koje Milanović upozorava, jer tvrdi to što vrhovni zapovjednik upozorava dobio je upravo od ministra obrane i načelnika glavnog stožera. Banožić je i ovom prilikom također istaknuo da su materijalni resursi Hrvatske vojske posljedica godina neulaganja. Ne njega kao ministra ili aktualne vlade, već vlade Zorana Milanovića, za čije vrijeme je proračun za vojsku bio i 70% manji nego sada. I za vojarnu u Gospiću, za koju je nedavno Milanović usvrdio da izgleda kao Černobil, Banožić je usvrdio da je i zato kriva bivša Milanovićova vlada, koja je u tu vojarnu uložila 0 kuna. I sad to je problem, što ja potkrijepim podacima, činjenicama i onda nema druge nego me vrijeđati na osobnoj razini što čini. Što mislite da će se dogoditi na sjednici Vijeća za nacionalnu sigurnost? Kako će to izgledati? Svatko će iznijeti svoje stavove. Ja ću naravno to potkrijepiti argumentirano upravo sa sredstvima i sa planovima. Naime, osnovni dokumenat kojim se ulaže u Hrvatsku vojsku je dugoročan plan razvoja oružanih snaga, koji je zadnji donesen 2014. godine, znači za vrijeme vlade Zorana Milanovića, donesen na period od 2015. do 2024. godine, i upravo njemu će se vidjeti tko je što ulagao, što je bila realizacija po tom planu. Ukazat ću na njegove slabosti, zašto do sada nije realizirana sredstva. Isto tako ću prezentirati dokument, to je novi budući plan dugoročnog razvoja oružanih snaga Republike Hrvatske, koji će prije svega biti uistinu provjerljiv iz jednostavnog razloga, zašto će se znati tko je zadužen za projekte, znači imat će svog jasnog nositelja, imat će jasan izbor financiranja, imat će uporište u onima koji uistinu donose taj dokument, a to je Sabor, jer na kraju tog dokumenta postojat će lista projekata sa upravo ovim jasnim nositeljima, izvorima financiranja. Drugim riječima, sutra kada Mario Banožić više ne bude ministar obrane, doći neka druga osoba, ne može imati svoje nekakve nove ideje, jer je dokument donosa na 10-godišnje razdoblje.
Uobičajeno ponedjeljkom brojke novooboljelih od koronavirusa u protekla 24 sata su manje jer se vikendom obavlja i manje testiranja. U Hrvatskoj je 1242 novozaraženih, no brojka umrlih i dalje je visoka. Čak 46 osoba izgubilo je bitku s COVID-om, a od tog broja njih 37 nije bilo cijepljeno. Na području Vukovarsko-srijemske županije zabilježena je jedna novooboljela osoba više u pregledu vijesti. U posljednje 24 sata zabilježena su 1242 nova slučaja zaraze virusom SARS-CoV-2. Te broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 29.265. Među oboljelima je 1888 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 246 pacijenata. Preminulo je čak 46 osoba. Od 46 danas preminulih čak 37 osoba nije cijepljeno niti jednom dozom, što je visoki postotak od čak 80,4%. Od 14 najmlađa preminulih u dobi od 48 do 72 godine nitko nije bio cijepljen niti jednom dozom cijepiva. U posljednje 24 sata na respirator je stavljeno 27 osoba, od kojih 22 nisu cijepljene niti jednom dozom cijepiva. Hospitalizirane su 73 osobe, od kojih 75% nije cijepljeno niti jednom dozom. U Vukovarsko-srijemskoj županiji u posljednja 24 sata testirano je 69 osoba i jedna od njih dobila je pozitivan nalaz na COVID-19. Preminulih osoba nema, priopćeno je iz Županijskog stožera civilne zaštite. Zbog težeg oblika bolesti uzrokovane koronavirusom trenutno je u Općoj županijskoj bolnici Vinkovci i Nacionalnoj memorijalnoj bolnici Vukovar hospitalizirano 67 osoba. U samoizolaciji se nalazi 749 građana županije. S porastom broja oboljelih bolnice u Zagrebu proširuju COVID kapacitete i smanjuju takozvani hladni pogon, pa se tako u KBC-u Sestre Milosrdnice broj COVID kreveta povećava za 20, a u KBC-u Zagreb sa 113 na 129 kreveta. Trenutno se na liječenju u KBC-u Sestre Milosrdnice nalazi 60 pacijenata, a zajedno s krevetima u hitnom prijemu na raspolaganju za COVID pacijente bit će 100-tinjak kreveta. A nakon što je prošloga petka Nacionalni stožer najavio nove strože mjere, odnosno mogućnost ulaska u državne i javne ustanove samo uz predočenje COVID potvrde, redovi za cijepljenje u cijeloj Hrvatskoj bili su znatno veći nego inače. Tako je bilo i u Vinkovcima. Nastavlja se trend drastičnog pogoršanja epidemiološke situacije u Hrvatskoj, a na novoj dvotjednoj COVID karti Europe čitava Hrvatska obojana je tamno-crvenom, što znači da brojimo 500 ili više aktivnih slučajeva u odnosu na 100.000 stanovnika. Kao i u ostatku Hrvatske, svjedoci smo da tjednima broj oboljelih raste kako na razini Hrvatske, tako raste nažalost i u našoj županiji. Kako raste broj oboljelih, tako raste i udio pozitivnih u ukupno testiranima, a činjenica je da od ukupnog broja hospitaliziranih njih 70% nije cijepljeno, kazala je Krešić. Pozitivno pak u ovom četvrtom valu epidemije je to što se svijest građana oko cijepljenja mijenja. Tako je u Vukovarsko-srijemskoj županiji zabilježen značajan porast interesa građana za cijepljenjem, naročito u zadnja dva tjedna. U subotu smo cijepili gotovo 1100 osoba, točno 1089, a od toga ono što je najvažnije je 881 osoba je primila prvu dozu. Mislim da je to rekordan broj u jednom danu prvih doza koje su na punktu date. Što je ohrabrujuće, neovisno o tome koji su razlozi za cijepljenje. Cijepljenje, odnosno necijepljenje, uzročno posljedično utječe i na smrtne slučajeve, gdje Hrvatska također brojčano ne stoji najbolje. A za dio građana niti crna statistika nije vjerodostojna kako bi povjerovali struci, statistici i brojkama. To je sve zavjera, to je bož sačuvaj, to je
Ba to je ludost, ko se cijepi taj neće mu baš biti dobro. A što mislite, što će se desiti ljudima koji su cijepljeni? Pa desi, pa znamo mi svi što će se desiti, gospođo. Pa to će izumrt ljudi koliko hoćete. Pa za 2-3 godine ovi svi što su se cijepili, oni će svi poumirati. Svi će oni poumirati. To se zna šta se radi, samo svi šute i prave se ludi. Ludosti, tajni plan masona ili pak znanost i matematika, građani će i onako odabrati teoriju svatko za sebe. Istovremeno brojke luduju, a struka i dalje upozorava građane kako je cijepljenje jedino učinkovito sredstvo u borbi protiv pandemije. Svjesni smo činjenice da što veći broj ljudi u populaciji bude cijepljen, da će virus, ponavljamo to stalno, pa ću i sad ponoviti, imati manje manevarskog prostora za širenje i na taj način imamo jedinu priliku ovu epidemiju staviti pod kontrolu. A staviti pandemiju pod kontrolu i vratiti život građanima kako ga pamte, žele i stožera. Stoga bi 15. studenog trebala stupiti na snagu nova odluka kojom će se uvesti obveza posjedovanja COVID potvrda kao uvjet obavljanja djelatnosti za sve državne službenike i namještenike, lokalne, regionalne, područne samouprave, kao i za trgovačka društva kojima je osnivač država ili navedene samouprave. Potvrde će morati imati i svi koji odlaze u te institucije. Cijepljenjem što većeg broja ljudi ne samo da stvaramo jedan kolektivni imunitet pa štitimo i one koji se iz nekog razloga ne smiju cijepiti, nego mi cijepljenjem štitimo i druge na taj način što ćemo im teže prenijeti virus ako se i zarazimo. I zato evo opet ponavljam, nema alternative cijepljenju i doista treba iskoristiti svaku mogućnost cijepljenja. A vidite da mogućnosti za cijepljenje ima bezbroj. Koji će biti daljnji odgovori stožera na epidemiju kao i sam njen tijek, teško je prognozirati, istaknula je Krešić, uz napomenu da ublažavanje i zaustavljanje sljedećih valova struka vidi jedino u cjepivu, kojim kada ga primimo, štitimo sebe, ali i druge. Iz tvrtke Vukovarski vodotoranj, simbol hrvatskog zajedništva, poslali su demanti na informaciju objavljenu 6. studenog u dnevniku Vinkovačke televizije. Kako ističu u priopćenju, iznešena je netočna informacija da će 18. studenog na dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje biti besplatan ulaz za sve posjetitelje. Vukovarski vodotoranj, simbol hrvatskog zajedništva, će za ovogodišnji dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje redovno raditi od 9 do 21 sat. Navio je direktor Darijan Zeko u priopćenju. Održana je sjednica Gradskog vijeća grada Otoka. Vijećnici su uz aktualni sat raspravljali o 8 točaka dnevnog reda, koje su se između ostalog odnosile na proračun grada u prvoj polovici ove godine, trećem rebalansu proračuna za ovu godinu, programu građenja komunalne infrastrukture u ovoj godini i drugim temama. Više u nastavku. Mogu reći da smo postigli sve ono što smo si na neki način zacrtali, naglasio je otočki gradonačelnik Josip Šarić tijekom podnošenja izvješća za prvih 6 mjeseci rada, ističući da su sve zapažene rezultate postizali zajedničkim snagama. Najviše pozornosti posvetio je i najvećim postignućima. Jedno od njih je i osnivanje stalne službe općinskog suda u Vinkovcima, koja je za područje grada Otoka te općina Privlaka, Njemci i Vrbanja smještena u Otoku. Rad službe zajedno sa gruntovnicom započeo je 15. listopada. Ministarstvo pravosuđa je i uprave to tako procijenilo. Temeljem rezultata, temeljem broja predmeta, donijeli su odluku da se osnuje stalna služba općinskog suda u Otoku i tu Otok, grad Otok, dobija na još jednoj, ja bih rekao, velikoj bitnoj važnosti. Ovime, uz katastar koji bi trebao početi raditi, to smo definirali prošli tjedan, koji bi trebao početi raditi negdje 15. studenoga, uz katastar, nama ostaje jedino ispostava porezne uprave
U pregovorima smo sa Ministarstvom financija da također otvorimo i njihovu ispostavu i time grad Otok kao jedna mikro sredina u ovom dijelu naše županije ima sve ustanove i institucije koje su građanima potrebne da im život bude što jednostavniji, što lakši, da svoje usluge što brže obavljaju i da ih to što manje košta. A prema riječima gradonačelnika Žarića, promijenila se i turistička ponuda najistočnije Hrvatske županije. Naime, kroz realizaciju projekta Vrata Spačvanskog bazena, grad Otok, pojašnjava Žarić, postaje konkretan pokretač ruralnog turizma na ovom području. Ja sam prošli tjedan potpisao sporazum sa Hrvatskim šumama, Županijskom upravom za ceste i mi kao grad osigurali smo nova 4 milijuna kuna za asfaltiranje ceste do hotela Virovi. A samim tiče se, dodaje Šarić, pristup Virovima učiniti sigurnijim i praktičnijim. Na dnevnom redu gradskog vijeća govora bilo je i o izmjenama i dopunama proračuna. Ali ono što je osnovno, dakle, grad svoju funkciju ispunjava u svakom segmentu života. I što se tiče socijalnih davanja, i što se tiče pomoći umirovljenicima, prijevozu školske djece i tako dalje. U tom smislu mislim da smo doslovno naš proračun stavili u funkciju potreba građana. Mi iz proračuna ono što možemo, možemo raditi projektiranje, možemo sufinancirati određene kapitalne projekte ne previše i tako ćemo se i ponašati. Za ovakve pomake u razvoju gospodarstva, infrastrukture, društvenog i općenitog života trebalo je puno raditi i ništa nije došlo preko noći, poručio je Šarić na sjednici gradskog vijeća, kojemu je inače ovo 8. mandat na čelu Otoka. U svibnju ove godine, nakon godinu dana gradnje i uređenja u Bošnjacima, je svečano otvoren Centar za promociju poljoprivrede i ruralni razvoj Slavonska kuća. Projekt je to u kojeg su od početka Bošnjačani polagali velike nade, posebice predstavnici obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Financiran je iz mjere 741 ruralnog razvoja, a težak oko 7,5 milijuna kuna. Danas, odmakom od gotovo 6 mjeseci, polako se ubiru prvi plodovi ovog projekta. Kroz kuću je do sada prošlo oko 1000 posjetitelja, a nedavno je boravila i grupa iz Velike Britanije. Priča vezana u Slavonsku kuću zakotrljala se još 2015. godine. Najprije je kupljena ova stara šokačka kuća, zatim srušena, te s postojećom ciglom po uzoru na prijašnju izgrađena nova. Centar Slavonska kuća izgrađen je evropskim novcem, a vrata je otvorio u svibnju ove godine u povodu Dana općine. Želim sasvim iskreno reći, a vjerujem da načelnik to može i potvrditi, da je ovo jedan od najdražih projekata koji se financiraju iz programa ruralnog razvoja Slavonije, zato što je sveobuhvatan. I kako je tada pojasnila resorna ministrica, objedinjuje sve bitne sastavnice ruralnog prostora. Zato što se oslanja ne samo na poljoprivredu, nego na sve one druge dimenzije, druge vrijednosti ovog ruralnog prostora, sva ona bogatstva koje ovaj prostor ima za pokazati Hrvatskoj i svijetu. Danas, odmakom od 6 mjeseci, projekt je već dao prve rezultate. Svi koji su bili posjetitelji se oduševili. Naravno da ćemo sad pristupiti otvaranju stranice, izrađivanju letaka. Mislimo da ćemo u roku još mjesec, dva ovo sve upotpuniti i zaokružiti. Zaživilo je, radi se punom parom, što bi rekli, promoviramo, dolazimo, najavljuju nam se grupe, dolaze ljudi, kupuju od OPG-ova proizvode i mislim da smo odličan uspjeh se sada postigli. Oko 1000 posjetitelja prošlo je kroz ovu kuću. Nedavno je ovdje boravila jedna grupa iz Velike Britanije, njih 80. Baš su se oduševili sa našim proizvodima i to. I kad su kušali te, i dosta ih je potrošilo i sredstva, išli su i na OPG-ove kućne adrese gdje su kupili te proizvode kada su ovdje kušali. Su kupovali su kulin i seku i s njima smo razmijenili ovaj kontakte, pa evo nadamo se da će možda i za Veliku Britaniju slati. Iskustva su ovo obitelji Perakić koja se bavi proizvodnjom suhomesnatih proizvoda i koja zajedno s 12 predstavnika obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava izlaže svoje proizvode u Slavonskoj kući. To nas služi kao dodatan marketing za proizvodnju naših proizvoda, jer je otvorenjem prije 5-6 mjeseci dobili smo još novih kupaca.
koji prepoznaju domaće i cijene domaći proizvod i rado ga kupe. Perakićevi nisu jedini koji se bave ovom proizvodnjom, pa su tako nove kupce dobili i drugi proizvođači, i to ne samo suhomesnatih proizvoda, već i meda, pekmeza, rakija i likera. Potvrdio nam je to i Stanko Šarčević, poznati proizvođač voćnih rakija i likera, dobitnik brojnih diploma i odličija za svoje proizvode. Posjetitelji ne samo što kupuju, žele dobiti i sve informacije o proizvodu. Turiste je zanimalo upravo u čem držimo rakiju, koliko je stara rakija i da li ta rakija odležavanjem dobiva taj svoj određen buke s kojima su oni prezadovoljni, jer što starija to je kvalitetnija i bolja rakija. Nju je ovaj proizvođač preporučio i kao brend ovoga kraja. Pošto je ona brend ove moje košaone i ove kuće ovdje gdje smo mi sada, nju preporučavam, međutim postoje likeri kojima su, pogotovo ženski svijet je oduševljen sa takim blažim stvarima, međutim rakija i šljivica je na prvenstvom broj jedan. U Slavonskoj kući ništa se ne prodaje. Dakle, posjetitelji nakon što u kušaonici kušaju proizvode, gdje su navedena imena svih OPG-ova koji se u Bošnjacima legalno bave tom proizvodnjom, ukoliko su zainteresirani, odlaze do proizvođača i izravno kod njega kupuju određeni proizvod. I na taj način se ova priča zaokružuje. Svi su uvjereni da će nakon što sve zaživi u potpunosti uz dobrobit za vlasnike OPG-ova, podebljan biti i općinski proračun i da će Slavonska kuća uz ostale sadržaje biti bitan kotač razvoja Bošnjaka. Povodom obilježavanja Martinja 11. studenog, kada se u dane koji prethode i nastavljaju kao i na samo Martinje, očekuje veća konzumacija alkoholnih pića u ugostiteljskim objektima i na privatnim druženjima, policijski službenici Policijske uprave Vukovarsko-srijemske započeli su 5. studenog pojačano postupanje u prometu usmjereno na sprječavanje i sankcioniranje prekršaja vožnje pod utjecajem alkohola, a u cilju preveniranja prometnih nesreća i njihovih posljedica, odnosno povećanja ukupne razine sigurnosti prometa na cestama, priopćili su iz policijske uprave. Ističu i da su ove godine zabilježili smanjenje broja prometnih nesreća uzrokovanih nedopuštenom prisutnošću alkohola u organizmu za 11,5%. U prvih 10 mjeseci ove godine na području ove policijske uprave vozači pod utjecajem alkohola počinili su 100 prometnih nesreća, što čini 10,2% u ukupnom broju evidentiranih prometnih nesreća. Pojačano postupanje u prometu povodom Martinja predviđeno je do 15. studenog, a iz Policijske uprave Vukovarsko-srijemske za vozače koji su konzumirali alkohol ponavljaju upozorenja. Između ostalog, ne sjedajte za upravljač vozila, osigurajte si javni ili drugi prijevoz. Ako ste u društvu, unaprijed se dogovorite tko će ostati trijezan i voziti natrag. Ne dozvolite da postanete crna statistička brojka i imajte u vidu da vozač pod utjecajem alkohola ne dovodi u opasnost samo sebe, već i sve ostale sudionike u prometu. Zbog radova na projektu modernizacije, obnove i elektrifikacije željezničke pruge Vinkovci-Vukovar i tvrtke izvođača radova obavještavaju javnost da zatvaraju dio županijske ceste Vera Bobota-Bršadin na dionici Pačetin D55 na mjestu križanja željezničke pruge sa županijskom cestom. Navedena dionica bit će zatvorena od 11. do 20. studenog. Za vrijeme trajanja radova cestovni promet bit će preusmjeren na okolne županijske ceste te na državnu cestu, odnosno obilazni pravac Tordinci, Ostrovo, Nuštar. I bilo je ovo sve u dnevniku prije odjave. Podsjećamo na vijesti koje su obilježile dan. Uoči sutrašnjeg sastanka Vijeća za obranu na kojem će sudjelovati predsjednik Zoran Milanović i predsjednik vlade Andrej Plenković, u Banskim dvorima održan je pripremni sastanak predsjednika vlade s kolegijem zapovjednika Hrvatske vojske. Nakon novih strožih mjera nacionalnog stožera, redovi za cijepljenje diljem Hrvatske pa i u Vinkovcima znatno veći nego inače. Održana je sjednica Gradskog vijeća grada Otoka. Vijećnici su između ostalog raspravljali o gradskim financijama, polugodišnjem izvješću gradonačelnika i realiziranim projektima.
Povodom obilježavanja Martinja 11. studenog, kada se u dane koji prethode i nastavljaju, kao i na samo Martinje, očekuje veća konzumacija alkoholnih pića od 5. do 15. studenog. Policijski službenici Policijske uprave Vukovarsko-Srijemske provode pojačano postupanje u prometu, usmjereno na sprečavanje i sankcioniranje prekršaja vožnje pod utjecajem alkohola. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.